Jedan, dva dečka, još su jako mali, tako da tek zapravo grabimo malim koricima u području tehnologije. Jedan će sad 2 godine, drugi ima 4,5 i za sad na svu sreću samo gledaju ono što im mama servira. S tim da oni imaju čak i svoj iPad na kojem sam sigurna znači da nema nikakvih sadržaja koja nisam prije odobrila i tu se točno zna gdje je Pepa prase, već kod Ninja kornjača sam već skeptična da li trebam da baš gledaju jednu za drugom epizodom i napravila sam recimo restrikciju, nema YouTube nego imaju Kids YouTube. Tako da za sad to su mi zadnji trzaji roditeljskog samopouzdanja u kojem znam da se ništa nepredviđeno neće desiti. I ono što meni recimo se čini kao najveći problem je kako te klince osposobiti da oni dožive koje su to zapravo opasnosti. Kao što te u realnom svijetu može pregaziti auto ili te može neko kidnapirati, ne smije se družiti sa strancima, ista ta pravila zapravo vrijede u virtualnom svijetu. Plus još jedan dodatan moment, a to je što šta god da ti objaviš u virtualnom svijetu, na internetu, to više ne ide dolje. Ne možeš napraviti facelift, znači ti to možeš izbrisati sebi kao status, ali neko će to uvijek jednom moći skopati. Po mom mišljenju, mislim da je glavni problem danas, odnosno izazov s kojim se susrećemo u virtualnom svijetu kad je riječ o djeci i roditeljima, privatnost i sigurnost. Postoje neki zabrinjavajući pokazatelji prema kojima, na primjer, samo 15,8% djece koja su naišla na neki uznemirujući sadržaj su to sačuvali za sebe, nisu nikome podijelili. Ja sam namjerno rekao samo, tako da shvatimo zapravo ozbiljnost tog podatka. Naime, ako gotovo 16% djece nikome nije povjerilo svoj problem s kojim se susrelo u virtualnom svijetu, onda mi se čini da to postoje nešto o čemu bi stvarno trebalo posvetiti puno više pažnje. Tako da to su sve neke stvari, hrpa nekakvih uputstava koje meni samo još nisu dovoljno jasne. Voljela bih da su mi kao roditelju jasnije, da postoje ili nekakvi tečajevi ili neka škola da se mi sami osposobimo, jer mi to više ne možemo pratiti. A klinci će već za godinu, dvije, evo moje, 4-5 godina znati više od nas. I kako ću ja njega kontrolirati šta on radi kad ja uopće neću znati da postoje te aplikacije, ti programi, ti paralelni svijetovi. Tako da užasno je to sve skupa na granici panike teka za svakog roditelja i jako puno o tome moramo razmišljati. Obično roditelji kad se susretnu s takvim podacima krenu iz jedne pozicije koju zovemo restriktivne, u kojoj djeci namjerno žele najprije nešto zabraniti. Što je prirodna reakcija roditelja, pogotovo je opravdana reakcija u tom trenutku ako nemate dovoljno znanja i vještina da poznajete problem u svojoj suštini. I tu mislimo da je cijeli sustav zakazao i zato provodimo brojne projekte u Hrvatskoj kojima želimo osnažiti roditelje. Naravno, postoje užasno puno tih programa, restrikcija koje neke te programe i sadržaje maknu tog djeteta, ali ja sam uvjerena da je to neko kratkotrajno rješenje. Jer toliko novog se stalno smišlja da ne možeš ga ti zaštititi od svega. To je kao da ga držiš zatvorenog u nekom kavezu. Jedini put je, i to je zapravo san svakog roditelja, je postići nekakav odnos povjerenja sa svojim klincem. Znači da u svakoj situaciji, ako nešto zezne, ako mu se desi da nešto objavi sam na internetu, što se poslije pokaje, da ga nije strah reći, nego da ga nekako stavim na noge da mi svi griješimo u realnom i virtualnom svijetu i da čim se nešto desi, čim se suoči sa nekim sadržajem koji ga zbunjuje ili mu se ne sviđa, ne razumije, da dođe prvo nama. Mislim da je to važno naglasiti, da djecu treba neprestano pratiti u kretanju kroz njihov virtualni svijet, da trebamo se puno aktivnije postaviti prema tom problemu i na vrijeme osvijestiti sve rizike kojima su oni izloženi, pri čemu ne treba reagirati u strahu i panici. Roditelji često rade pogrešku da zapravo kreću iz te perspektive da žele apsolutno zaštititi svoje dijete, što nikada dovoljno ne možemo, već treba puno više naglašavati važnost razgovora. Gdje je tu granica? Ja mislim da svaki roditelj mora povući sam za sebe i procijeniti. To su neke stvari koje te teško ko može naučiti. Moraš jednostavno pratiti svoje dijete i nadati se najboljem. I što je najbolje pokazivati svojim primjerom. Znači, jer klinac koji će se početi služiti nekim svojim društvenim mrežama, neki svoj identitet graditi, on će isto tako gledati što ti radiš na društvenim mrežama. Ako se ti ponašaš na kritičan način, ako ti psuješ u komentarima, ako lajkaš razne negativne stvari, ako se ti neodgovoran, ako koristiš ružan rječnik, iste tu stvari će raditi on. Ako vaše dijete kreće kroz virtualni svijet, vi ga trebate pratiti. Ako nemate dovoljno znanja i vještina, morate se sami educirati. To su izazovi vremena u kojem živimo.
Ako nam je stalo, mi ćemo zajedno s djetetom zapravo pratiti njegov razvoj i koračanje kroz taj medijski svijet koji će uvijek uključivati pitanje privatnosti. I naravno da ako dijete gleda od roditelja, kada roditelj sam razotkriva previše, ono neće imati neki prvi primjer gdje će moći vidjeti zapravo kako bi se stvarno trebalo ponašati. Roditelji često to rade u neznanju. To što stvarno treba reći vrlo jasno, da mi svi imamo dobru namjeru kao roditelji, ali jednostavno ponekad ne znamo kako reagirati. I treba postaviti samo nekoliko ključnih pitanja. Prvo, hoćeš li biti ponosan ili ponosna na tu objavu za 5 godina, za 10 godina? Drugo pitanje, kako će reagirati tvoji vršnjaci kada vide tu tvoju objavu drugi dan? I treće pitanje, hoće li ta objava zaista nešto značajno odrediti u tvom životu? Hoće li te obogatiti? Hoćeš li postati zrelija osoba nakon toga? Ili možda razotkrivaš previše? Već kroz tih nekoliko pitanja mi možemo napraviti jako puno. A naravno da možemo ići korak dalje, pa zajedno s djetetom analizirati sve njegove objave na društvenim mrežama. Tražiti od djeteta da kaže na koje objave je posebno ponosno, a kojih se možda srami. Tako da novo vrijeme donosi prekrasne stvari i jednu skroz novu vrstu odgovornosti za koju mi jako dobro moramo pripremiti našu djecu, a i sebe. Moramo i sami sebe graditi, paziti jako dobro kakav im primjer dajemo i u stvarnom životu i na društvenim mrežama i na neki način predati neko svoje iskustvo, pokušati s njima biti prijatelj i da te ne doživljavaju kao neki autoritet kojim stalno nešto govori sa uzdignutnim prstom, nego neka osoba koju se mogu obratiti sa pitanjima kad ih nešto zbuni, a na internetu ih jako toga može lako zbuniti. Stalno im se pale neki novi prozorčići, neki novi šareni linkovi, klikovi, stalno ih se bombardira, a nemaju još obrambeni mehanizam kako ih zaštititi. Zato mi mislimo da je cijeli taj virtualni svijet i prilika, a ne samo prijetnja. I pravilan medijski odgoj uvijek obuhvaća te dvije dimenzije, i priliku i prijetnju. Kao roditelji moramo biti svjesni prijetnji, baš kao i naša djeca, ali u isto vrijeme te prijetnje ne smiju ugroziti silne prilike koje mi dobivamo kroz virtualni svijet i to je glavna poruka medijskog odgoja danas.